Učimo godišnja doba. Prvo godišnje doba je zima. Zimi pada snijeg, djeca se igraju, sankaju i grudvaju i prave snješke, to je snješko. Da. Međutim, zimi je mnogo hladno, ali tako? Zimi se moramo dobro obući. Moramo nositi kapu i rukavice, jer je zimi mnogo hladno. I sve je bijelo, ali tako? Dobro, drugo godišnje doba poslije zime dolazi proljeće. Na proljeće se snijeg istopi i trava postane zelena, raste nam cvijeće, raste i trava i raste lišće na drveću. Fino je vrijeme i toplo je i ne moramo se mnogo oblačiti kao kada je zima. Vidite kako ima puno cvijeća i sve je lijepo, jel tako? Pa da, vrijeme je lijepo, cuko se igra u cvijeću, sve je pozelenilo. Poslije dolazi ljeto. Poslije proljeća tu je onda ljeto. Ljeti možemo da idemo da se kupamo na rijeku ili na more ili na bazen. I ljeti je mnogo vruće. Ljeti ne moramo da nosimo veliku garderobu, možemo šorc, možemo na kupanje, kupaće gaće, ali se moramo čuvati sunca, jer sunce može biti opasno da ne izgorimo ljeti. Tako, rashlađujemo se u hladovini ili na plivanju, na bazenu. Poslije ljeta dolazi jesen. Onda više ne bude toliko vruće i lišće počne da žuti i bude narandžasto, smeđe i onda opada sa drveća. Da, trava se suši i na jesen puno pada kiša nekada, pa moramo nositi kišobran, a nekada je mnogo duva vjetar. Puše i vjetar na jesen. Ali sve je lijepo i narandžasto često. Međutim, nekada dosta pada i kiša, se moramo paziti i kiše. Tako? Poslije jeseni ponovo dolazi zima. Pa opet sve ponovo u krug. Poslije zime opet dolazi proljeće, pa ljeto, pa jesen. Pa opet zima, pa proljeće, pa ljeto, pa jesen.